Poštovani slušatelji, lijep vam pozdrav iz studija Kupreškog radija. Kiša pada, snijegu je došao kraj, pa smo malo odlučili skoknuti do ljeta i provjeriti što nam se to sprema za Veliku Gospu. S nama u studiju ovoga trenutka Franiko Petonić, župnik župe Uznesenja Blažene Djevice Marije na Suhom polju. Franiko, lijepi vam pozdravi, dobro nam došli. Hvala lijepa, pozdrav vama i slušateljima. Evo, kako bismo pričali o obljetnici 150 godina postojanja župe, hajmo kratko posjetiti naše slušatelje kako je župa Suho polje nastala. Župa Suho polje nastala je odvajanjem od župe Kupres, najprije kao mjesna kapelanija 1870. godine, a koja je potom 1873. i formalno proglašena župom. Matice se vode od godine 1870. U ime župnog pastoralnog vijeća stigla je obavijest o proslavi Velike Gospe. Slavimo 150 godina postojanja. Recite nam ponešto više o tomu. Dakle, kako ste već najavili vi u povijesnom jednom osvrtu, 1873. župa je, odnosno kapelanija Suho polje je uzdignuta na rang župe. Ove godine se završava 150. obljetnica toga imenovanja, odnosno proglašenja župom naše župe, pa je red da se nešto i obilježi. Mi smo u svakom slučaju već duže vrijeme u tom nekom planiranju obilježavanja ove naše obljetnice, pa smo jasno uz razne te neke događaje koji će biti uz samu svetkovinu Velike Gospe smatrali važnim i potrebitim da se nekako pripravimo za ovu svetkovinu, odnosno ovu obljetnicu, i određenim tim sadržajima, bilo duhovnim, bilo intelektualnim. Jel? Pa smo uz ovu pobožnost 13 utoraka nekako nam se činilo najprikladnijim i najlakše pozvati prodavače za njih i njihove obveze malo prilagoditi. Tako da smo dakle vezali u 13 utoraka pobožnost, ali mi ćemo to obaviti na način da ćemo imati predavanje sa određenom temom, a po svetom misom će biti također i propoved na sličnu tematiku. 13 je dakle utoraka, 13 je predavača, mislim da će to biti dosta dobra predavanja i evo, bilo bi šteta, a ovom prilikom i pozivam župljane prvenstveno, onda i sve kuprešake ovdje, jeli, koji su trenutno na Kupresu, bez daljnjega i ove druge koji to mogu i hoće da sudjeluju u ovom programu. Dakle, prva pobožnost da počinje odmah sad u utorak 14. ožujka. Na web stranici župe može se provjeriti tko su predavači, za koji utorak, a ja ću staviti link i na web stranicu Kupreškog radija, kako onih koji zanima to mogu i provjeriti. Tako je. Dakle, cilj je na sam dan Velike Gospe da domaćini ne prave užinu u svojim domovima, nego da to svi zajedno učinimo nakon svete mise u krugu crkve. Tako je. Dakle, običaj je u župi Suho polje, vjerujem da je to i u cijelom kraju, prigodom svetkovina da se poziva rodbinu, prijatelje na užinu nakon svete mise. Na Veliku Gospu je to poprilično živo još dolje u našoj župi. A proslava ove obljetnice zapravo nije samo, jest prvenstveno, ali nije jedino molitvena, nije jedino duhovnog karaktera. Tu treba, dakle, malo još proširiti, pa evo, u razgovoru sa vijećnicima zaključili smo da bi bilo dobro da budemo domaćini i u pitanju čašćenja, pa smo evo odlučili sve naše misare, tako kažem, pozvati na ručak na okrepu sa prigodnim programom. Pa evo, ja ovom prilikom pozivam župljane Suhoga polja da taj uobičajeni ručak, odnosno užinu uz Veliku Gospu, ove godine izostave u svojim obiteljima i da svoje goste, svoje redovite te posjetitelje za Veliku Gospu
pozovu na zajednički objed, dakle na svetu misu i zajednički objed dole negdje u crku gdje će već to biti. Naravno, dobrodošli su i župljani iz ostalih župa Kupresa. Kako ste naveli i taj događaj sam se nazvao sve kupreško okupljanje. Tako je, dakle ne možemo mi kazati, nikad ne može, pogotovo kad je u pitanju proslava Velike Gospe, ograničavati to samo na župu, jer davno je ta proslava prešla granice župe, župnog slavlja, ona je već sve kupreško slavlje, dakle svi ljudi koji se vežu i emocionalno i zavičajno i pogotovo duhovno s proslavom Velike Gospe, to je njihovo slavlje i kogod bude dakle na tom slavlju, on je i automatski pozvan na ručak. Recite nam, planira li se i neki glazbeni program tijekom tog događaja? Hoće li biti glazba duhovnog žanra ili nešto slično? Pa nešto ćemo vjerojatno uz sam ručak određenu ekipu glazbenika pozvati. Sad već je to na članovima pastoralnog vijeća koji su preuzeli brigu oko toga, pa oni će se pobrinuti i za samu glazbu. Jel? O drugim nekim sadržajima priprave, jeli, neće to biti samo ovo kroz 13 utoraka, bit će toga još. Mi ćemo blagovjereno obavijestiti sve te naše vjernike. Tako da ne bi sad previše ti stvari otkrivo dok ne preciziramo točno što i kako. Recite nam, zanima nas još, planirano je da župa otvori podračun u tu svrhu kako bi se prikupila sredstva i kako bi organizacija bila na nivou? Pa u svakom slučaju pomoć je uvijek dobro došla. Jeli, vjerujem da će i na ovu našu inicijativu da bude organiziran taj zajednički objed, ručak za sve misare. Možda malo prelazi naše mogućnosti, granice, pa evo apeliramo na ljude koji imaju volju, želju, spremnost da oni malo sudjeluju u pomoći organizaciji, ove financijskoj pomoći. Jeli. Mi ne sumnjamo da će biti pomoći od naših domaćica, dakle kako i redovito biva. Naravno, pite, kolači, sve ostalo što ide. To je učenje se. Da, još je o nekim detaljima rano govoriti, stoga družit ćemo se mi još na ovu temu. Hvala vam puno na ovom razgovoru i lijepi vam pozdrav. Hvala lijepa vama na mogućnosti da mogu i ja najaviti. Evo, još jednom pozivam, dakle, na početak ove naše priprave za slavlje Velike Gospe, odnosno na slavlje 150. obljetnice naše župe, pa evo, možda je dobra prigoda da se dođe i posluša na ovim predavanjima zanimljivo to izlaganje, a usput ćemo se pomoliti, dakle, i Gospi i Svetom Anti. Tako je, zahvatilo se i dio korizme, tako da ugodno skorisnim. Hvala lijepa. Hvala vama. Bio je to Franiko Petonjić, župnik župe Uznesenja Blažene Djevice Marije, Suho Polje u Kupresu.